Hvala, dragi prijatelji. Hrvatice i Hrvati, dragi... Dragi članovi Hrvatske demokratske zajednice, dragi članovi naših stranaka koalicijskih partnera, svima vam zahvaljujem na svemu što ste učinili, ali moram izreći jednu rečenicu. Imamo predsjednicu! Neće ona biti samo eksponent Hrvatske demokratske zajednice na Pantovčaku. Ona je predsjednica svih Hrvata i svih građana, jer će raditi za njihovu dobrobit, radit će zajedno sa budućom hrvatskom vladom krajem godine na kvaliteti života u ovoj zemlji. Drage moje Hrvatice i Hrvati, diljem Hrvatske, Bosne i Hercegovine i diljem svijeta, dragi hrvatski državljani, poštovane dame i gospodo, dobra večer svima, dobra večer u ovoj veličanstvenoj noći u kojoj smo ostvarili pobjedu za našu domoljubnu koaliciju, ali i za našu dragu i voljenu hrvatsku domovinu. Na isti način radit ćemo za Hrvatsku i ne dam da mi niko kaže da Hrvatska neće biti prosperitetna i bogata, jer bit će Hrvatska među najrazvijenijim zemljama Europske unije i svijeta. To vam obećajem ovdje večeras. Hvala našim poljoprivrednicima, radnicima, seljacima, težacima, umirovljenicima koji moramo vratiti dostojanstven život. Hvala mladima, hvala svima, jer vi ste dio mojega programa, vi ste moja snaga i ja ću biti vaš glas i vaša predsjednica. A nakon 5 dana konačno je pronađena hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Cijeli tjedan Hrvatska se javnost pita šta predsjednica radi na službenom putu za koji nitko ne zna. Zbog cijele priče, kada se vrati kući, Kolindu Grabar-Kitarović dočekat će i 3 prijave. 5 dana u Hrvatskoj je trajala potraga za predsjednicom. Kada je konačno potvrđena vijest da se nalazi u Americi, javnost je tražila pojašnjenje zbog čega. Ali niko nije mogao reći sa sigurnošću. 5. dan oglasila se i sama predsjednica, ali sa vrlo šturim informacijama. Susrela sam se s jako puno ljudi. Neki od njih ću vam sami objaviti na svojem Twitteru ili Facebook profilu da smo se sastali, ali neki od njih jednostavno nisu imena koje žele biti prominentna u medijima. I ja to poštujem. Jel nam možete ipak neka imena otkriti? Pa naravno, niz članova kongresa, niz članova kongresa u smislu administracije koja je republikanska, ali isto tako i demokratska. Za 5 dana boravka u SAD-u poznato je da se Kolinda sastala samo sa republikanskim senatorom Markom Rubijom, jer je on objavio fotografije na svom Twitter profilu. Hrvatski analitičari stava su da se na ovaj način degradira funkcija predsjednika te zemlje. Čini se da ni Ministarstvo vanjskih poslova Hrvatske ne zna mnogo o ovom putu. Sat vremena prije početka sjednice predsjedništva HDZ-a Tomislav Karamarko sam je podnio ostavku na mjesto predsjednika stranke. I to svega 2 mjeseca nakon što je bez protukandidata ponovo izabran na tu funkciju. Podnosim ostavku na mjesto predsjednika Hrvatske zajednice. Tomislav Karamarko bio je u sukobu interesa. Nadležno povjerenstvo je tako odlučilo jer je prvi potpredsjednik vlade iznosio osobne stavove zalažući se za povlačenje Hrvatske iz 2 arbitraža s mađarskom tvrtkom MOL. Osobito na sastanku Vijeća za suradnju održanom 5. svibnja 2016. godine između predstavnika Domoljubne koalicije i Mosta, dužnosnik Tomislav Karamarko bio je u sukobu interesa u smislu članka 2, stavka 2, alineje 3 Zakona o sprječavanju sukoba interesa. Povjerenstvo je utvrdilo da su pritom između Karamarka i suradnika MOL-a Josipa Petrovića postojali osobni, ali i unosni poslovni odnosi, teški preko 700.000 eura. Zato smatraju da Karamarkovi privatni interesi mogu utjecati na njegovu nepristranost u donošenju bilo kakvih odluka oko INA-e.
da izbjegne novi sukob interesa, traže da se drugi čovjek u vladi ubuduće izuzme od odlučivanja oko Hrvatske naftne kompanije. Istaknuta je u stoji Karamarkova nevjerodostojnost. Dužnosnik Tomislav Karamarko nije postupao u skladu s obvezom očuvanja vlastite vjerodostojnosti i povjerenja građana, kao i savjesnog, odgovornog i nepristranog obnašanja dužnosti prvog potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske. O Karamarkovom sukobu interesa počelo se govoriti prije mjesec dana, nakon što se otkrilo da mu je i supruga zaradila 60.000 eura poslujući s tvrtkom Josipa Petrović. Autobus za autobusom, iz Slavonije put Njemačke s kartom u jednom smjeru. Zašto? U pet riječi sve prije 7 mjeseci objasnio Ivan. Idem probati, znam šta je zgodilo. Transport Mannheim s ove strane. Mjesecima prije i poslije iste priče i prizori, mijenjaju se samo lica. Danas odlazi Gordana. Idemo u sezonski rad, branje jagoda, mjesec i po dva mjeseca. Možda ostanem i duže ako bude posao. S autobusnog kolodvora u Osijeku uskoro će za Njemačku svakoga dana odlaziti 3, a nedjeljom 6 autobusa, dakle 24 tjedno. Ima naznaka da bi se još neki prijevoznici htjeli priključiti, a što se tiče broja putnika, da njih zaista ima. I traži se karta više, uvode se doradni isto tako autobusi i to traje otprilike zadnje 2 godine. Lani je u Njemačku živjeti i raditi otišlo 50.628 hrvatskih državljana. Godinu prije njih 44.260, a trend se nastavlja i ove godine. U Njemačkoj već živi gotovo 300.000 osoba s hrvatskom putovnicom. Iako se iseljava iz svih krajeva Hrvatske, Slavonija gubi stanovništvo najviše i najbrže. Iako službene brojke kojima ne vjeruje ni sam gradonačelnik Osijeka kažu da se iz Osječko-baranjske županije od početka 2015. do sad iselilo svega 1000 ljudi. Te brojke nas smiruju, ali teško im je vjerovati, jer je opći dojam da ovdje mnogi mladi ljudi nestaju, odlaze. Ne treba očekivati da će se to riješiti preko noći. Može samo mudrom, pametnom i dugotrajnom strategijom. Ministrica rada kaže namjeravaju riješiti ironičnu situaciju u kojoj hrvatski poslodavci ne mogu pronaći pogodnu radnu snagu među trenutačno 248.000 nezaposlenih. Ljudi, kažu, odlaze zbog neusklađenosti potreba i ponude na tržištu rada. To su u početku bili uglavnom mladi obrazovani ljudi. Sad je već jedan dosta veliki dio ljudi iselio koji nemaju najviše obrazovanje jer nisu našli pogodno tržište rada u Hrvatskoj. Zadatak ove vlade je otvoriti tržište rada u Hrvatskoj i ja se nadam da ćemo u tom i uspjeti, pa ćemo iskoristiti znanje i iskustvo naših ljudi pri povratku nazad. No mnogi nakon nekoliko mjeseci gastarbajterskog iskustva misle kao Petar koji otišao u Irsku. Sad nakon što sam došao van i vidio šta je sve se može napraviti vani, šta se čovjek može napraviti od sebe u zemljama dalje od Hrvatske. Mislim da šta god Hrvatska napravi ne bi se vratio na... Iskustvo i radnu energiju posvetit ću boljitku Hrvatske. Ovu predizbornu poruku premijer Plenković prije 2 godine poslao je iz ureda odvjetnika Borisa Šavorića. Ja sam Andrej Plenković i vratit ću vjerodostojnost u hrvatsku politiku. Zbog duga, primjerice THT-u ili Hrvatskoj radio televiziji, koji iznosi 200 kuna, pokrene vam se ovrha. Taj dug će vam se uvećati za daljnjih 900 kuna, pa ćete vi biti dužni 1100 kuna. Vi ćete platiti tih 1100 kuna, ali vi sljedeći mjesec nećete moći platiti novu ratu za radio televiziju, novu ratu za vodu. Ova dva će vam se ponovno uvećati za po 1000 kuna i vi ćete za nekoliko mjeseci dakle biti apsolutno bez ikakvog prihoda i bez ikakve mogućnosti da platite jedan račun. Naoružani samo transparentima, građani su na most stigli izraziti svoje nezadovoljstvo uvođenjem poreza na nekretnine. Hrvatska je jedna od porezno najopterećenijih zemalja Europske unije, a ujedno i jedna od najsiromašnijih. Država troši sve više, a građani su ti koji to moraju platiti i to ne želimo, čulo se na prosvjedu. Državu nije briga možemo li mi i želimo li plaćati sve račune kada imaju mogućnost ovrhe. S prosvjeda je poslano jasnih 5 poruka hrvatskoj vladi. Da porezno rastereti rad,
da smanji PDV što je i obećano i na taj način pomogne poslodavcima, dakle poduzetnicima, da smanjuje postupno javni dug koji je 279 milijardi kuna, da smanjuje državnu potrošnju, odnosno troškove države, jer mi ne želimo porezima plaćati izmišljena radna mjesta na koja se politički podobni lako mogu smjestiti. I ono peto i najbitnije, građani žele smanjenje poreza, porezno rasterećenje i ne žele nikakve nove poreze. Poduzetnike se tretira kao krave muzare za punjenje proračuna kroz visoke poreze. Idemo prema onoj svaki tjedan jedan porez, dodaju Šimičić na prosvjedu. Odgoda primjene novog poreza pokazatelj je straha i nesigurnosti vladajući, jer su osjetili bilo naroda koji je odlučno rekao ne, ni sada ni nikada, kažu prosvjednici. Mislim da nije u redu da se oporezuje sve i sva. Još ćemo i zrak plaćati koji udišemo, je li tako? Imate vi kakvu nekretninu pa ste zato i osobno vezani? Imam samo stančić, ništa više. I sad da me oporezuje, imam malu mirovinu koju sam dobro odradila, jako dobro, do kraja i godine i staž i na kraju da plaćam još i to. Cijeli život plaćam nešto. Vjerujem da je ovo jedno od novih poreznih opterećenja što definitivno za građane ne samo Slavonije nego i Hrvatske nije dobro. Prosvjedi su krenuli iz Osijeka, nastavljaju se sutra u 18.30 u Rijeci, Splitu i Dubrovniku. Riječ je o različitim organizatorima iz različitih političkih stranaka, kako bi, kažu, primorali vladajuće da porez ne samo odgode, već od njegove primjene potpuno odustanu. Nakon godinu dana špekulacija, kombinacija i lobiranja, Vijeće za obranu večeras je konačno donijelo odluku. Hrvatska kupuje eskadrilu izraelskih borbenih aviona F-16. Vijeće za obranu čine predsjednica Republike, premijer, predsjednik Sabora, ministar obrane, ministrica vanjskih poslova i načelnik glavnog stožera oružanih snaga. Dakle, nema jačeg sastava državnog vrha, a i odluka koju su morali donijeti je jedna od najvećih ikad u hrvatskim oružanim snagama. Riječ je o poslu vrijednom najmanje 500 milijuna eura. Nakon duge iscrpne rasprave o sve četiri ponude koje nam je predstavilo povjerenstvo, stručno povjerenstvo za izradu preporuka i analizu ponuda, donijeli smo odluku, odnosno prihvatili smo prijedlog tog povjerenstva o najpovoljnijoj ponudi za nabavku višenamjenskog borbenog aviona od države Izrael. I smatram da je ovaj odabir na konsenzualan način plod jedne odgovorne procedure uz punu svijest da je ovo strateški gledano dugoročna odluka za jačanje hrvatskih oružanih snaga i naravno za stvaranje novih sposobnosti hrvatskog zrakoplovstva. Tvrde da su F-16 iz kraja 80-ih istrošene i da će biti stariji od pilota koji će u njima letjeti. Ako su moje informacije točne, dakle taj zrakoplov kad uđe u polu ozbiljnu uporabu u hrvatsko ratno zrakoplovstvo, ajmo reći 25. godine, 26. ili koje već, je 35 godina star. Održavanje će nas ukopati. Brigadir Selak smatra da smo prenaglili s odlukom i od drugih smo trebali tražiti ponudu aviona koji nisu novi, već stari 10 do 15 godina. Ovu odluku smatra polurješenjem, a baš polurješenja su, kaže, hrvatsko ratno zrakoplovstvo dovela do jako lošeg stanja. Gospodine premijeru, ja znam da vi vjerujete da u Hrvatskoj sve bajno i znam da postoje pitanja koja vas u EU ne pitaju. Međutim, ja znam da ta pitanja tište hrvatske građane i budući da vam u Briselu nisu postavili ta pitanja, ja bih vam htio par pitanja postaviti. Kaže ovako, pitaj Plenkija, misli se na vas gospodine Plenković, ako je Manolić upirao prstom u Gregurića i najveći kriminal, da je kriv on za ono što se zbivalo u Agrokoru, što je potrebno otkrivati više od toga? Kaže ovako, pitaj gospodu iz vlasti i oporbe šta su učinili sa mljekarskom industrijom i poljoprivredom. To je ozbiljno pitanje. Gospodine Plenković, da li su vas u Europskoj komisiji pitali što radite sa mljekarskom industrijom i poljoprivredom? Ide dalje. Ako možete, pitajte premijera dva pitanja. Želite li svojoj djeci dobro?
I onda drugo pitanje, ako svoje djeci želite dobro, zašto tuđe nanosite zlo? Pretpostavljam da vas ni to nisu pitali gospoda iz Europske komisije. Evo, kaže ovako, pitaj Plenkija jednako super Hika, da li je svjestan koliko, kolega ajmo Pernar, ovo jedna ružna riječ, svojom bahatošću. Kolega Pernar, ja vas ponovo molim. Dakle, ne možemo se ovdje na taj način razgovarati. Dakle, to izlazi izvan okvira pristojne rasprave. Dakle, možete raditi i argumentirati, ali nemojte ljude dovoditi u neugodnu situaciju. U redu. Pitat ću ovako. Želim pitati Plenkovića, to pita Katarina Jakupec, kada će dati ostavku? Zar nije još shvatio da ga narod ne želi na mjestu kojeg je zauzao? Ha, po anketama 75% građana, mene živo zanima, gospodine Plenković, da li su vas u Europskoj komisiji pitali to pitanje? Evo, jedan pita, pitaj ga di su pare. Evo, znači novaca nema, lova je odletjela, gospodin Todorić je u Londonu, pojeo vuk magare, opet ništa. Evo još pitanja. Kaže, kako je moguće da je euro dobar? Ja sam u Njemačkoj. Sve je skuplje nego kod nas jer je u eurima. A ljudi opet žive bolje. O čemu se radi? Radi se o tome da je u Njemačkoj plaća 2000 eura, a kod nas 2500 kuna. Pa to je naš problem. To čovjek želi ukazati. Nije rasprava oko toga je li euro ili kuna, nego je rasprava kolika je plaća. Ono što vi, gospodine Plenković, ne želite napraviti. Dići minimalnu plaću koja je 2600 kuna. Ljudi žive u teškoj bijedi. Pa ne može se živjeti od 2600 kuna. Pa vi sami to znate. I pokušajte zamisliti kakav posao ti ljudi za 2600 kuna moraju raditi. I hrvatski građani, da vi dođete pred njih i kažete ja želim povećati plaće i mirovine, oni bi vam pljeskali. Ali vi ne idete pred građane sa tim programom. Vi idete pred građane sa programom kako ćete uvesti drugu valutu koja će u praksi još poskupiti stvari. A plaće neće rast. Suštinsko pitanje, gospodine, je sljedeće. Hoće li plaće i mirovine rasti nakon uvođenja eura? Da ili ne? Jeste li vi spremni dati odgovor na to pitanje i da su vas u Europskoj uniji to pitali u Europskoj komisiji? Vi znate da je odgovor ne. A onda je drugo pitanje koje se nastavlja na ovo, hoće li određene stvari poskupiti ili bolje rečeno, hoće li išta pojeftiniti? Mi znamo da uvođenjem eura ništa neće pojeftiniti, ali štošta će za uzvrat poskupjeti, da? I kakve onda koristi imaju građani od toga, gospodine Plenković? Očito je nikakve. I samim time se dovode u pitanje vaši motivi. Reći ću dalje. Samo sekunda. Zašto dolaze računi za struju sve skuplji? I poruči mu da kad ljudi prestanu plaćati račune jer nemaju novaca, onda neće ni on imati plaću jer nitko neće puniti njegovu blagajnu. Da, gospodine Plenković, računi za struju su sve skuplji. Poskupljenje struje je također jedan od programa vaše vlade. I to moram podsjetiti da kad je SDP poskupljivao struju, tada je HDZ osuđivao ta poskupljenja struje, sada ju sami poskupljujete. Pazite dalje. Pitanje za gospodina Plenkovića. Da li se on rodio bez srama? Kako taj čovjek nema savjesti? U ovoj situaciji, kad je velikom dijelu građana jasno kako su opljačkali ovu državu, ponašati se tako arogantno i bahato. Pričati o tome kako stvari funkcioniraju. Obmanjivati nas i dalje. Što bi građani trebali napraviti da vas maknu s vlasti? Jel taj čovjek ima doma televiziju? Jel ima zdrave oči? Pa da se okrene oko sebe i pogleda kako žive ljudi u ovoj državi. Jel vidi siromaštvu, bolesnu djecu koja ne mogu dobiti lijekove? Jel vidi starce sa mizernim mirovinama? 100.000 ljudi u Hrvatskoj ima mirovinu 500 kuna ili manje. Jesu vas o sudbini tih ljudi pitali iz Europske komisije? Kaže, jel ljudi kopaju po kontejnerima, deložacije? Da li vi to, gospodine Plenkoviću, vidite? Možda ne vidite. A ako ne vidite, to je zato jer pratite vjerojatno samo državnu televiziju koja te stvari ne prikazuje. Kaže, sram ga može biti, a možeš mu slobodno poručiti da bez obzira na svu lovu koju kradu, nikada ne bi željela biti
u koži njihovoj. Moja savjest jednostavno to ne bi mogla podnijeti. To mi je poslala poruku jedna djevojka koja ima malo dijete. Evo dalje, pitanje za gospodina Plenkovića. Zašto organi vlasti ne istraže odakle gospodinu Todoriću 100.000 funti za platit kauciju ako su mu navodno svi računi zamrznuti? To je isto zanimljivo pitanje. Vi kažete zamrznuli ste mu računa, on izvuče 100.000 funti kao karikirano iz rukava. Evo dalje, kad će početi gradnja državnih stanova za najam? Mi vječni podstanari koji ne želimo ulaziti u stambene kredite, kolega ne Pernar, možemo više plaćati. Kolega Pernar, ja vas molim, niste stvarno u temi, evo pustio sam vas, ja vas molim da se držite teme, tema je izvješće o sastanku Europskog vijeća. Ovo više nema nikakve veze. Evo, pitat ću konkretno, možda. Jesu li vas pitali iz Europske komisije što mislite napraviti sa Slavonijom koja je jad, tuga i pustoš? Hvala i veliki pozdrav. Gospodine Plenkoviću, ja znam da vi živite u paralelnoj stvarnosti. Ja znam da ovo čemu ja govorim do vas ne dopire, do vašeg srca. Ja znam da vi vjerujete da možete što hoćete. Pa ja vas onda molim, ako stvarno možete što hoćete, da zaželite nešto dobro našoj zemlji i našem narodu, odnosno da napravite nešto što je u našoj korist. I da konačno, umjesto slušanja direktiva iz Brisela, počnete slušati želje i molitve i molbe naših građana. Građani vape, gospodine Plenković. Građani su gladni i žedni boljeg života i pravde. I zbog toga jer im vi to ne dajete, oni bježi iz ove zemlje. Zašto, gospodine Plenković, okrećete glavu od toga što vam govorim? Nemate srama. Građani očekuju od vas bolji život i neka rješenja. Osim demagogije i populizma i pustih obećanja, koja ne pomažu onima koji kopaju po kontejnerima, kojima blokiraju račune, koji deložiraju itd., koji nemaju posla, koji se moraju van seliti, puni su autobusi, gospodine Plenković, mladi koji napuštaju zemlju. Pa što vi njima imate za poručiti? Svi mladi koji dolaze u Sabor ovdje s nama razgovarati, svi govore da razmišljaju o odlasku iz ove zemlje. Pa kako vi možete od toga okretati glavu i reći taj problem mene ne zanima? Molim vas da učinite nešto. Hvala. Imamo jednu repliku, poštovani kolega Klarić, izvolite. Zastupniče Ivan Pernar, tjednima, mjesecima, danima i sjednice u sjednicu prozivate nas, vrijeđate nas i vjerojatno ste primijetili da vam se mi s ove strane ne javljamo za repliku, niti vam odgovaramo. A znate zašto to ne činimo? Zato što nas ne može uvrijediti netko koji je čitav život na tuđoj grbači. Koji čitav život, ništa u životu nije napravio, nego samo prozivao, vrijeđao, šlepao se oko drugih. I to radi sad. I to koga vrijeđa i koga proziva, ljudi koji imaju iza sebe karijere, ljudi koji su nešto stvarali, ljudi koji se brinu o ovoj zemlji i o svojim sugrađanima i koji proziva Ivan Pernar. I mi vas uporno slušamo, a vi ništa ne nudite. Što to vi ste ponudili, što ste to vi u životu konkretno napravili, osim što se pojavite na nekakvoj deložaciji, posnimate se, poprate vas mediji i onda se smijete. Rušite institucije ovoga Sabora. Jedete mi picu tamo u svečanoj dvorani, ispod slika i kipova ljudi koji su stvarali ovu državu. I ko to radi? Ivan Pernar. Što je Ivan Pernar u životu stvorio, koji za njega stoji? I uporno nas prozivate, evo sad već treći put i još jedan put se javlja za riječ. Mi šutimo, nikova ništa ne govori, nikova ne odgovara, ali nemojte vrijeđati. Nemojte vrijeđati ljude imenom i prezimom koji u životu su nešto stvorili. Pokažite što ste to vi stvorili, što stoji iza vas, pa onda govorite tako kako govorite. Odgovor na repliku. A gledajte, kada uzmete 23 milijuna kuna iz državnih poduzeća i odbijate ih vratiti nazad u proračun, odnosno poduzećima iz kojih ste isisali, i kad vam onda ljudi kažu, gledajte, vi ste lopovi... Nakon 3 godine i nekoliko dana ste na slobodi, kakav osjećaj? Osjećaj je naravno izvanredan. Želim u ovoj prigodi odmah zahvaliti mojoj obitelji, koja mi je cijelo ovo vrijeme davala potporu, mojim prijateljima, posebno prijateljima koji su bili spremni
kao i prije 4 godine i ovaj put dati svoje nekretnine za jamčevinu. Bogu hvala, na kraju to nije trebalo. Želim zahvaliti i ovim ljudima ovdje, ovo troje odvjetnika koji su sigurno za mene najbolji odvjetnici u Hrvatskoj, jer naš odnos... Hehehehe.